Εγώ όλη μια κούπα τη χούχα τη ζετάτομη ιουζίβα. Iako su mame obično te o kojima govorimo, bilo u trudnoći, bilo nakon poroda, danas je došao red i na tate, čija se uloga često podcjenjuje. Uloga tate je strašno važna. Dakle, mogli bismo reći čak da je nezamjenjiva. Makar šta to značilo kad ljudi nas ovako slušaju, stručnjake, kada razgovaramo o tome i počnemo od prvih dana trudnoće, onda razgovarajući u savjetovalištu sa budućim roditeljima, mi stručnjaci kažemo, znači trudni ste. Onda nam se znaju nasmijati i zapravo dobro je tada pojasniti da nije samo žena trudna. Oboje se pripremaju za dolazak novog malog bića, dakle više nisu sami i neće nikad više biti sami na svijetu, nego će uvijek imati brigu o svom djetetu. Tako će za tate biti iznimno važno da već kroz trudnoću sudjeluju u brizi za dijete. Osjećaj zaštite, brige i sigurnosti koji će tate pružiti budućim mamama biti će od velike važnosti. I tu će uloga tate u tim prvim mjesecima biti najvažnija. Mi kažemo da je zapravo vrlo jednostavno biti otac, ali da je tata vrlo teško biti. I zato je tata od formata od velike važnosti za cijelu obitelj. Njihova je uloga sasvim drugačija. Mame su zapravo bitne iz fizioloških razloga, odnosno one su bitne ako hrane i doje dijete, ali i tu je tata nezamjenjiv, kao podrška. Nije svejedno da li će se mama probuditi sama u toku noći, da li će se sama pripremiti, premotati, uzeti dijete i u konačnici da će sama obaviti taj posao. Jako je važno da je on budan, da je pored nje, da joj pomogne koliko može i zna i da i kod dojenja bude tu. Zapravo što on time pomaže? On time pomaže unoseći emotivni mir i kod mame i kod djeteta. A mi smo našli jednog super tatu koji nam je pokazao kako i boksači imaju svoju nježnu stranu. Saša sa trogodišnjom Vitom i 15-mjesečnim Tomom uživa u svakom trenutku. Pa to je pretežno u podnevnim satima i vikendima. Kad supruga radi, onda sam ja po cijele dane s njima, igramo se, spavanje, popodne, kuhanje i klasika. Tako ovaj tata zna skuhati ručak, ispeći palačinke i još sve i svašta što Toma i Vita vole. Toma je još mali, ali Vita rado pomaže. Djevojčice jako vole biti u društvu tata. To mnogi koji imaju djevojčice i dječake primjećuju. Dječaci do negdje škole sjede u krilama mamama, a djevojčice tatama. Kad dođe pubertet 10 godina, situacija se mijenja i kreće identifikacija s roditeljem istog spola. I zašto je jako važan tata za djevojčice? Jer kad se rodi djevojčica, onda je to zapravo u njenom odrastanju prvi susret sa suprotnim spolom. Dakle, odnos između muškarca i žene, djeca uče od mame i tate, kao što i roditeljstvo uče od mame i tate. Kasnije, dakle, do puberteta, tata je potreban ne samo da bude prisutan, nego da se bavi sa djevojčicom, da se s njom igra, da se s njom druži. Poznato je da mame i tate često imaju i potpuno različite stilove igre. Je, mama je više nježni tip, ona bi crtala, bojala i to, dok je meni više draže ono malo grublja igra, bacanje, škakljanje, višenje u parku po štangama i to. Sve su to igre kojima će tate osvojiti mališane uvijek željne roditeljske pažnje, no svakako treba upamtiti. Prisutnost tate znači ne samo da je zainteresiran za dijete, nego on svojim prisutnošću pokazuje koliko je zainteresiran za svoju obitelj, pa tako i za mamu tog djeteta, svog djeteta i koliko je zapravo mu važno kako provodi vrijeme s njima. Dakle, nije svejedno da li je tata samo doma i kaže pa tu sam, šta hoćete, ja gledam televiziju ili odnesem smeće i tako, nego ja danas želim otići sa svojom djevojčicom prošetati. Ja želim otići sa svojim sinom danas na igralište. Jer svaki je tata, baš kao i mama, nezamjenjiv. A kroz taj će se odnos i vaše dijete naučiti kako jednoga dana biti roditelj. Mama ili tata od formata.